Dobar dan svima, ja sam Gabriel Lukić, ovo je moj kolega Marko Laštro i mi se nalazimo u finalu natjecanja Ponos domovine gdje nam je zadatak bio napraviti prezentaciju o hrvatskim predsjednicima. Mi smo grupa Mladi za domovinu. Evo za početak, tko je zapravo predsjednik Republike? Predsjednik Republike ima najvišu državnu ovlast u Republici Hrvatskoj. On se brine za stabilnost u državi i prestupa i građane u državi i inozemstvu. Neke od njegovih glavnih funkcija su da raspisuje izbore za Hrvatski sabor i referendum, sastavlja Vladu Republike Hrvatske, daje pomilovanja i uz to je vrhovni zapovjednik Oružanih snaga Republike Hrvatske. Hrvatska je do sada imala 5 predsjednika i 2 obnašatelja dužnosti. Prvi je predsjednik demokratski bio Franjo Tuđman. Nakon njegove smrti 2 obnašatelja Vlatko Pavletić i Zlatko Tomčić. Nakon njega drugi predsjednik Stjepan Mesić, zatim Ivo Josipović. Nakon njega prva predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović te aktualni predsjednik Zoran Milanović. Franjo Tuđman bio je prvi hrvatski predsjednik, on je obnašao svoju dužnost kroz 3 mandata, od 90. do 92. od 92. do 97. te od 97. do 99. kada je obnašao dužnost sve do svoje smrti. Bio je zagovornik hrvatske samostalnosti i jedan od najpopularnijih hrvatskih političara i dan danas, a svojedobno je 90. godine osvojio čak 83% na izborima za predsjednika. Smatraju ga utemeljiteljem moderne hrvatske države, te je utemeljitelj Hrvatske demokratske zajednice i važno je spomenuti također da mu se sudilo posmrtno na Haškom sudu zbog sumnje na organizirani kriminal. Nakon njega dolazi Stjepan Mesić. On je imao 2 mandata, također od 2000. do 2005. i od 2005. do 2010. On je obnašao sve najviše dužnosti, bio je predsjednik Sabora i bio je predsjednik u kolektivnom predsjedništvu SFRJ-a. On je smanjio predsjedničke ovlasti, bio je liberal i kritizirao je Tuđmanovu politiku za koju je smatrao da je bila nacionalistička. Trudio se da demokratizira više državu. Imao je mnogo neistomišljenika, posebice pripadnika desnice, zato što je umirovio 11 hrvatskih generala zbog međusobnih neslaganja. I također se doznalo da je prije sudskog procesa generalima Gotovini i Markaču iz ureda predsjednika izašlo mnogo dokumenata koji njima nisu išli u prilog. Sljedeći predsjednik pod broj 3 je Ivo Josipović, on je imao 1 mandat i on je jedini predsjednik koji nije ostvario drugi mandat. On je inače socijaldemokrat. U njegovom mandatu su neka obilježja da je Hrvatska ušla u Europsku uniju, da se održao referendum o braku koji je brak stavio u Ustav, taj referendum je bio 2013. i predsjednik Ivo Josipović je bio protiv definicije o braku. Također uz njega je depopularizirana funkcija predsjednika i ono što je još važno spomenuti uz njega je da je za vrijeme njegovog mandata bila donesena oslobađajuća presuda generalima Gotovini i Markaču. Također sljedeća je Kolinda Grabar-Kitarović, ona je prva predsjednica Republike Hrvatske, prva ženska osoba na tom mjestu. Ona je demokršćanka, došla je na vlast ispred HDZ-a, imala je bogatu političku i međunarodnu karijeru, te također važno je spomenuti da je popularizirala funkciju predsjednika i donijela ju više u narod. Bila je poražena u najneizvjesnijim izborima po mnogima 2020. godine. Protivnik joj je bio Zoran Milanović, ali možda još i veći protivnik je bio Miroslav Škoro, koji je pokazao da je u Hrvatskoj počinje jačanje alternativnih opcija. I zadnji aktualni predsjednik je bio SDP-ov kandidat Zoran Milanović. On je socijaldemokrat, se vidi, i poznat je po tome što je od Hrvatske neovisnosti od 25. lipnja 1991. godine jedini koji je obnašao najviše dužnosti premijera i predsjednika. Poznat je po svojim stalnim sukobima s premijerom i po toj tvrdoj kohabitaciji i po svojim kontroverznim izjavama, kao tome na primjer da je Hrvatska slučajna država. On zanemaruje funkciju predsjednika, ali ju i popularizira svojim izjavama da je ta uloga bespotrebna, kao što je ranije izjavio. I također poznat je kao vrlo elokventan govornik i kao čovjek vrlo čvrstih stavova. Važno je spomenuti i budućnost predsjedničke uloge, a to je problem korupcije u državi, općenito na tom mjestu gdje se iskorištava taj položaj.
a kako bi se osigurali mi mladi od toga da više ne bude te korupcije i da ne bude više zloupotrebljavanja tih položaja, potrebno je kandidate smislenije birati i također mlade puno više uključiti u politiku i dnevno društveno-političke događaje. Ovo su izvori koje smo mi koristili i hvala vam na pažnji. Hvala.